Očekivali smo mnogo više od čovjeka koga smo doveli. Rezultati sami po sebi pokazivali su ono što su pokazali. Nismo bili zadovoljni na čelu sa predsjednikom. Doneli smo takvu odluku. Angažovali smo proverenog stručnjaka u svijetu fudbala, svi ga dobro poznaju. Nadam se da će naš Jugović, ako ne, biti među prve tri ekipe, ali među prvih pet sigurno na kraju sezone. Nadamo se svi ovako, poslije svih ovih pohvala i zasluga koje smo stvarno zaslužili, sljedeću godinu pokušati da ostvarimo neki naš vječni san tu Srpsku ligu.